prepirala koje li boje pisanicama bolje stoje. Plava je boja za pisanicu prava. Prvi je tvrdio, Ne, nije. drugi se rasrdio. Žute boje su toplije. Nemaš ti pojma. Prvi se naljutio, Nemaš ni ti. ni drugi nije šutio. Ko zna dokle bi trajala ova rasprava da se nije umiješala jedna krava. Najbolja je boja bijela, bijelo je jaje i koka snijela, bijele je boje i mlijeko moje, istina prava to je. Ah, ne volje li prave, pisanicama se bave i krave. Uhvate se zetnici za glave, pa brzo na stvari zaborave i odmah